Nakon prognaničkih godina, Baranjci se vraćaju svojoj bogatoj zemlji, obnavljaju vinograde, čuvaju šume. Divljač se opet slobodno kreće, podrumi su puni vina, pjesma se razlježe baranjskom ravnicom. Duga nad Baranjom. Kroz životnu priču najpoznatijeg baranjskog vinara, Mišike Gerštmajera, govorimo o Baranji prije i poslije rata. Sve što se niste usudili pitati učitelja, ravnatelja, ministra i dekana, pitaće Gaudeamus. Emisija o školstvu potražit će odgovore na sva pitanja, makar zavirili pod klupe školske ili saborske. Zlatna ribica postala je skijašica s Tonijem iz Točeca. Želite li ludu haljinu? Potražite Matiju. Bibinci u Vukovaru, dosta nam je brudeta. Hoćemo fiš paprikaš. Maršal i Jasna, povijesni susret u Europi. Tramvaj za početnice u školi Zlatne ribice. ...1974. pred Okružni sud u Zadru izvedena su 15-orica optužena za terorizam i podrivanje tadašnje vlasti te pripadnost terorističkoj organizaciji HORI. Među njima je bio i Davor Aras. Njegovo svjedočenje pogledajte u utorak na prvom programu u emisiji Uznički prisjećaj. Elitna spasilačka postrojba iz prašuma Latinske Amerike mora izbaviti taoce koje je zarobila gerila. Predator, jedan od najboljih akcijskih filmova 80-ih u režiji Johna McTiernana. Predator u filmskoj noći s Arnoldom Schwarzeneggerom. Podzemlje SAD-a. Odličan film noir iz 1961. redatelja Samuela Fullera. Priča o čovjeku koji se želi osvetiti četvorici gangstera za očevu smrt. Glume Cliff Robertson, Dolores Thorne i drugi. U utorak na trećem programu, francuska drama Godine na selu o mladiću koji provodi nezaboravno ljeto u Alpama. Glume Benoît Magimel, Charles Aznavour, François Zarnoux i Clémentine Célarier, redatelj Philippe Lariche. Poštovani natjecatelji Kolozova, u najnovijoj ponudi Tehno Šimunaja odsad je bogat izbor kućanskih aparata i uređaja ugledne marke Electrolux, s kojima će vam svakodnevica biti lakša i ljepša. 1111 kuna, današnja nagrada Tehno Šimunaja, mogla bi vam pomoći u lakšem donošenju odluke pri kupnji. Ponavljamo nagradni zadatak od 17. siječnja. Podsjećamo vas da jednog od dnevnih dobitnika Kolozova u siječnju očekuje primamljiva mjesečna nagrada 11.111 kuna. Nazovite Kolozov 060 404 404. Halo? 2 milijuna i 300 tisuća kuna. Rekao sam vam, dobit ćete kvalitetu i niže cijene. Mercatone je najbolji. Izabrali ste dobro.
predsjednici parlamentarnih stranaka šestorice uskladili tekst koalicijskog ugovora o načinu djelovanja nove vlade i parlamentarne većine. Devetogodišnjica Zaljevskog rata kojim su saveznici vođeni Sjedinjenim Državama zaustavili iračko osvajanje susjednog Kuvajta. Irak i dalje odbija dogovor s Ujedinjenim narodima. Najave o prodaji velike i stabilne konditorske tvornice Kestlin uznemirile njezine radnike i cjelokupnu bjelovarsku javnost. Poštovani gledatelji, dobar vam večer.